Za neke višnjevačke umirovljenike, naročito samce, ovo od nedavno adresa na kojoj se uglavnom nalaze kada izbivaju iz kuće. Jer ovi hladniji dani brže i ljepše prolaze u dobrome društvu. Ljudi su zadovoljni što se otvori dnevni boravak nisu i e, dolaze e, igraju najviše šah i čovječe ne ljuti se iako imamo i ostale društvene igre ponudimo ih sa kavom, čajem vodom, sokom šta hoće, alkohol ne smije mm -hmm. znači nema alkohola nema svoj jutarnji topli napitak gospođana uglavnom ispija u dnevnom boravku za umirovljenike ovdje u Višnjevcu. Ja sam kod sina i kod snaje, tako da ja ne moram ništa raditi. Mm -hmm. Ali sve dođete ovdje? Pa on dođem tako da se družim tu. Sve ove što sam dovela, to sam sve ja pokupila na usput i ovaj, malo vamo, malo tamo i tu se družimo i tu pričamo i tako eto. Dnevni boravak za umirovljenike otvoren je svakoga dana od 9 do 17 sati, a ovdje ćete gotovo uvijek nekoga zateći za mnoge višnjevačke umirovljenike, naročito muškarce koji su samci, ovo mjesto preporoda. Gospodin Runje, on će doći eh, oko 11 sati i njegov sinad, se javio i rekao je da je njegov otac kako dolazi postao a druga osoba veseli preporodio se preporodio se, da Grad Osijek prepoznao je važnost otvaranja dnevnih boravaka za umirovljenike jer ovo su mjesta na kojima ih se uključuje u društveni život zajednice. Mi želimo proširiti ovaj broj dnevnih boravaka u gradu Osijeku. Sada trenutno smo dobili podatke od upravnog odjela za, za dva dijela grada. To je jug 2, gradska četvrta jug 2 i to je mjestni odbor Cvjetno. U sljedeći dan ćemo obići te prostorije, vidjet ćemo raspoloživost toga i onda ćemo dogovor s sa gradonačelnikom priložiti da i te, tako da kažem, malo dislocirane dijelovi grada da dobiju, da dobiju dnevne boravke pa bi broj dnevnih boravaka za umirovljenike uskoro mogao porasti na pet uz ove već postojeće u Županijskoj ulici, na Zelenom polju te u Višnjevcu. Duševni odmor, to puno znači, puno, puno. Samo neko ostane tako i da bar ostane skroz.